Dobar dan i dobro jutro, odnosno ne znam koje je doba dana kod vas. Ovdje je Nina ponovo. Evo, ja sam odlučila snimiti tako neki video dok se spremam. Ovdje u Njemačkoj su i dalje nekakve mjere karantene, ali budući da uskoro planiraju ukinuti te mjere za određene trgovine i institucije, spremam se jer ću morati otići do posla. Zbog toga što moramo napraviti neki plan kako krenuti dalje. Kao što već znate, ja radim inače u školi za make-up i tamo sam učiteljica. To sve što se sad zbiva je jako loše utjecalo na posao i na ono što se općenito zbiva s našom školom, zbog toga što smo škola su nas zatvorili i ne znam kako će to utjecati na naš biznis, budući da je škola jedini izvor financija s kojima pokrivamo plaće, iznajmljujemo prostor i sve ostalo. Uglavnom, da ne dužim, odlučila sam malo čvrljati s vama i vidjeti o čemu bi zapravo mogli pričati. Kao što sam već napomenula u nekim video snimcima, ovdje sam bi voljela pomoći ljudima koji se osjećaju isto kao i ja, onima koje interesiraju te teme i onima koji su čisto tako radoznali i željeli bi nešto više naučiti o trans osobama. Ovom prilikom bi se isto zahvalila moje drage prijateljici iz Beograda, koja me nedavno dodala u jednu trans grupu, tako da se zahvaljujem na pozivu i nadam se da će ljudi iz te grupe postavljati neka pitanja na koja bi mogla odgovoriti ovdje u videu. Tako da se nadam da će biti nekakvog odaziva i opet ponovno moram paziti da ne govorim tako da, pošto je u prošlom videu bilo jako puno tako da. Uglavnom, da ne dužim, evo, možda ovaj video ne bi bio loš za one koji su se tek uključili na moj kanal i možda zbog moje prijateljice pogledali prošli snimak ili neke od mojih snimaka koje sam prije objavila. Nadam se da će to pozitivno utjecati na cijelu tu grupu i da ću nekom s time moći pomoći na neki način. Pa se toplo nadam da će se neko odazvati i postaviti neka određena pitanja na koje bi mogla odgovoriti. Pitanja na koja sam spremna odgovarati su naravno uvijek vezana uz tranziciju, iz ono što sam ja prošla iz nekog svog osobnog iskustva. U prošlom snimku sam rekla da sam tranziciju počela prije 5 godina i da sam je, što se tiče nekakvog medicinskog dijela, odnosno operativnog dijela, kompletno završila. Pa možda da za one koji ne znaju nabrojim stvari koje sam ja osobno obavila na svom tijelu, s kojima nisam bila zadovoljna i koje su mi vrlo pomogle u tome da se potpuno osjećam ok u svom tijelu. Kao što znamo, ta gender disforija, odnosno kako je to uopće riječ u hrvatskom? Gender disforija, svi razumijemo, znači disforija koja je vezana uz rodni identitet, nema vrlo često apsolutno nikakve stvari sa vašom seksualnošću. Dakle, osoba koja je transseksualna može isto tako biti i heteroseksualna ili može biti homoseksualna, što u mom slučaju nije pitanje. Ja sebe smatram
100% heteroseksualnom ženom. I da kako gej muškarci ili bi muškarci me u ovom slučaju nikako ne zanimaju. Tako da to je jedna stvar koju bih htjela naglasiti. Dakle, naš polni identitet i naš seksualni identitet su totalno dvije druge stvari. Tako da to jedno s drugim nema nikakve veze, što je činjenica da ljudi vrlo često to miješaju, ali to nije taj slučaj kod mene. Još sam htjela reći da ono što sam ja osobno proživjela u ovih 5 godina je jedno prekrasno iskustvo koje ne bi naravno htjela mijenjati za ništa drugo, pa čak ni kad bi mi netko ponudio da se ponovo sad rodim kao genetska žena, ne bi to nikad prihvatila, jer mislim da sam iz ovog što sam prošla u svom životu naučila i više nego dovoljno, i to iskustvo me obogatilo i duhovno i na svim mogućim područjima mog života, tako da mogu samo reći da je moj život od kad sam počela tranziciju postao puno kvalitetniji i rekla bih da je dobio na nekoj vrijednosti zbog toga što sam konačno shvatila i počela raditi stvari koje meni prije u životu i brinuti se za nekakav svoje mentalno zdravlje i svoju sreću i zadovoljstvo. Tako da je to doprinijelo jednom cjelokupnom zadovoljstvu. Naravno, kao što sam rekla u videu od jučer, od jučer, cijeli život rastemo i gradimo se, tako da, opet sam rekla tako da, cijeli život rastemo i izgrađujemo se kao osobe i na taj način saznamo više o sebi, saznamo više o drugima oko nas i vjerujem da svaka osoba, bez obzira je ona transseksualna, heteroseksualna, homoseksualna, se bavi sa manje više istim stvarima u životu i ne radim nikakvu razliku između sebe i nekog tko nije imao ovakve probleme kakve sam ja imala u životu. Netko je u jednom komentaru napisao da smo zbog toga vrlo jake i mentalno snažne osobe i ja mislim da je ta osoba potpuno u pravu, jer ne može svatko prolaziti ovakav tretman i baviti se sa stvarima s kojima smo se mi kao transseksualne morale osobe baviti. Prvenstveno što se tiče nekakvog društvenog života, naravno ta disforija je povezana i ima veze sa svime što se u vašem životu dešava, od roditelja do prijatelja, do nekakvih, ajmo reći, ljudskih odnosa, međuljudskih odnosa, partnerstva. Sve to vrlo utiče na naš život. Također sam htjela reći i opisati ono što sam ja prošla, dakle u tih 5 godina kad sam započela sa svojom hormonalnom terapijom. Prva stvar koja je u meni izazivala najveću disforiju je naravno bilo moje lice i zbog toga sam kao prvu operaciju u nizu planirala operaciju feminizacije lica, o kojoj ću više govoriti u sljedećem videu ako će biti zainteresiranih, i zato bi molila sve da postavljaju jako puno pitanja što se tiče te feminizacije lica, jer bih krenula s tom operacijom kao nekakvim prvim videom. Ta operacija mi je bila jedna od, ajmo reći, bitnijih u mom životu.
zbog toga što sam se na taj način puno lakše nosila sa slikom onog što ja vidim i kako ja vidim sebe u svojoj glavi i kako ja sebe doživljavam kao osobu iznutra. I ta disforija je naravno pokazala jako velike posljedice, jer čak i nakon operacije lica ja još uvijek nisam mislila da izgledam dovoljno ženstveno i feminilno i to je trajalo neko vrijeme, ali sada jednostavno više ne razmišljam o tome. Sviđa mi se kako izgledam, volim svoje lice, uživam u njemu kao što vidite i ne razmišljam o tome što drugi ljudi misle i da li ću ja proći kao neka žena ili neću proći kao neka žena, jer ja sam prihvatila činjenicu da ću oduvijek i cijeli život nositi taj pečat koji sam nažalost dobila prilikom rođenja i nikome ne mislim skrivat svoju prošlost i kao što sam već svojim prijateljima i dosta ljudi rekla, teško je sakriti 41,5 godinu svoje prošlosti, jer je u njoj puno stvari koje su se desile da bi ja bila danas ono što jesam. Tako da mislim da Hrvoje koji je postojao u tim vremenima je jako pomogao Nini da postane ono što je danas. I na neki način sam i ponosna zbog svega toga, jer mislim da sam stvarno napravila maksimalno što sam mogla za sebe i za svoju sreću. Kao što sam rekla, tu feminizaciju lica sam imala u prvom mjesecu 2018. godine i radila sam je u Španjolskoj, ali o tome ću pričati u sljedećim videima i malo više i detaljnije opisati. Zatim sam nakon te operacije, to je bilo isto u maju 2018. znači 4 mjeseca nakon operacije lica, sam radila operaciju, odnosno povećanje grudi, pošto mi grudi od hormona nisu porasle više od A košarice ili jedinice, ne znam kako ko to naziva. Tako da sam, i tu operaciju sam radila u Ljubljani, jer sam u to vrijeme živjela u Ljubljani. Sad ću malo biti možda tiša jer radim eyeliner pa će mi malo trebati koncentracija. Ali tu mogu i stopirati. Evo, kao što sam rekla, završila sam eyeliner, sad ću staviti maskaru. Htjela sam reći da operaciju grudi sam radila u Ljubljani kod svog prijatelja plastičnog kirurga. Igore, pozdravljam te. Koji je uradio stvarno super posao i ne znam ako ste vidjeli po mojim slikama, nisam pretjerivala sa veličinom jer sam bila nekako mišljenja da želim nešto što će izgledati puno prirodnije i nešto što neće izgledati vulgarno, jer nisam htjela izgledati kao porno glumica, nego sam htjela samo izgledati što prirodnije i u skladu sa proporcijama mog tijela. Igor je jako dobro odradio taj posao i njegov kolega Medved, klinika se zove Medved Višnjar. Stavit ću link dole ako nekog zanima. Tuširala sam se pa mi je kosa još uvijek mokra. Uglavnom, u to vrijeme sam isto zbog hormona dobila dosta na kilaži. Ja sam od početka tranzicije do operacije se udebljala skoro 14 kila, što je zapravo nije bilo nešto pretjerano. Ali
i ja sam u tranziciju krenula sa 63 kile, što je na mojih 182 cm zapravo jako malo i bila sam užasno mršava, ali sad su sve te oblinice fino sjele na mjesto i zapravo sam skinula skoro 8 kila, ali i dalje sam zadovoljna kako izgledam. U to vrijeme su grudi izgledale vrlo velike, zato što je naravno potrebno neko vrijeme da organizam to prihvati i da mišići prihvate i da se grudi naprosto, odnosno ti implantati spuste. I to je trajalo dosta vremena, ali kažem, o tome ću opet pričati u operaciji koju ću vjerojatno snimiti poseban video. I ove godine, odnosno prošle godine 2019. u 11. mjesecu, 25. novembra, sam imala operaciju spola koju sam radila u Beogradu o svom trošku. I sve ove operacije koje sam do sad platila su bile iz mog vlastitog džepa, ništa nije bilo plaćeno od strane zdravstvenog, jer kao što sam već jednom spomenula, zdravstveno osiguranje u Hrvatskoj ne pokriva te troškove, a u Berlinu, odnosno Njemačkoj, su me odbili, ali tad nisam bila dovoljno dugo na zdravstvenom osiguranju, nisam dovoljno dugo ovdje živjela. Uglavnom, htjela sam reći to da za sve te operacije treba neko vrijeme i da skrenula sam s teme, počela sam pričati o operaciji spola. Operaciju spola sam radila u Beogradu kod doktora Đorđevića, kod našeg tata Mire, i o tome ću isto pričat. A razlog zašto se samo želim fokusirati na video koji će biti vezan uz tu temu je zbog toga što sam ja sama prije nego što sam išla na tu operaciju čula jako puno horor priča vezanih uz samu operaciju, uz oporavak, uz rezultate, uz senzaciju, uz to da li možemo imati orgazam, ne možemo imati orgazam. I da ne nabrajam sad sve te stvari jer ću o tome pričat u nekim od sljedećih videa. Eto, samo bih htjela reći da je tih 5 godina tranzicija prošlo i brže nego što sam ikad očekivala, jer sam u početku bila strašno nestrpljiva i nezadovoljna i nisam baš i vidjela neke promjene od tih hormona, ali na kraju krajeva sad kad pogledam neke svoje stare slike i usporedim sebe tad i sad, zapravo je jako velika razlika. I nemam problema objaviti te slike, objavit ću ih sigurno nekim od sljedećih snimaka, iz čistog razloga što vjerujem da ste i vi znatiželjni. Ali meni te slike služe kao nekakav refresh, da sama sebe vidim onako kako stvarno sada izgledam, jer ta mentalna slika koja je u glavi je i dalje nekad prisutna, bez obzira što je prošlo 5 godina, bez obzira što sam obavila sve te operacije. Ta disforija je nešto što je jako duboko ukorijenjeno u samu neku našu srž. Kao što sam rekla, dugo godina sam živjela drugačiji život, trudila se prekrivati sve ono što je godinama bilo u mom nekakvom biću, i sad kad je to konačno izašlo van, postaje taj osjećaj sve snažniji i snažniji, ja se osjećam sve bolje i bolje, ali kao što sam rekla, problemi ne nestaju preko noći, niti jedna od ovih operacija nije magični štapić koji će vašu disforiju izbrisati i zbog koje ćete vi misliti da evo to je rješenje, sad kad obavim ovo i ovo i ovo i ono, ja ću biti super, neću imati nikakvih problema. Mislim da jednostavno morate prestati živjeti u toj iluziji
jedini problem koji trebate riješiti je riješiti problem sam sa sobom, odnosno sama sa sobom, ili ako ste trans muškarac, sam sa sobom. Jer jedini problemi koji dolaze upravo iz naše glave. I kao što moj dragi kaže uvijek, Nina, ti si drama queen i radiš probleme tamo gdje ih nema, i vrlo često je on u pravu što se toga tiče. Moramo raditi na sebi kako bi riješili sve svoje probleme koji dolaze zapravo iz naših malih ludih glavica. Ako vam se svidio ovaj video, molim vas da ga lajkate i slobodno se subscribe-ajte na moj kanal ako želite vidjeti još ovakvih video snimaka. Također bih htjela zamoliti sve koji gledate i kojima se ovo čini zanimljivo i koji želite saznati nešto više o ovom svemu, ostavite molim vas svoje komentare dolje u komentarima i nadam se da ću uskoro spremiti nekakav novi snimak na ovakvu temu ili neku sličnu temu koju ćete mi napisati. I evo, kao što vidite, osušila sam kosu i spremna sam, još se samo trebam obući. Lijepo vas sve pozdravljam. Nadam se da sam barem nekog inspirirala da postavi bilo kakvo pitanje vezano uz tranziciju ili da komentira ovaj video. Budite mi lijepi, pametni i zdravi i sretni prije svega. Šaljem vam veliku pusu iz Berlina. Čuvajte se i vidimo se do sljedećeg videa. Pozdrav!